Hvala Isus si Marija, doktor Ana. Možda bi vas na početku zamolio da se našim gledateljima ukratko predstavite. Možda kažete gdje sam ja danas vaš gost. Nalazimo se u selu Kaptol, Požeškoj biskupiji. To je sjeverni dio Hrvatske, Slavonija. I drago mi je da imamo komunikaciju Hrvati i Sloveni, pa to su Slovenci, to su dva susjedna prijateljska naroda sa tako velikom katoličkom većinom. Jako mi je drago da mogu pozdraviti naše gledatelje. Možda bih vas pitao zašto ste kod kuće sagradili kapelici i komu je ova kapelica posvećena? Kapelica je posvećena Majci Božjoj Guadalupskoj. Još i moja supruga je također, dok je bila djevojka, uvijek maštala da bi u svom domu imala kip ili sliku Majke Božje. Međutim, s obzirom da se ja bavim odgojem za poštivanje života već godina, onda sam želio da imamo sliku Gospe Guadalupske, zato što se ona u svijetu štuje kao zaštitnica života djece koja se još nisu rodila. Ona je obučena kao trudna Indijanka. I to je vezano uz moj rad, a vidite, kad mi odgajamo ljude, mi možemo i trebamo govoriti uvijek istinu i argumente racionalne, međutim, ima ljudi koji na to ne reagiraju. Borba je na duhovnom planu i zato već i kroz kapelicu i kroz molitvu dragom Bogu i sigurno i Majci Božjoj, mi tražimo nebesku pomoć za naš rad, u novoj evangelizaciji, možemo reći, svijeta, ali u svakodnevnom našem životu Bože okrilje tražimo. I želili smo da na taj simbolični način isto pokažemo da sami sebi nismo dovoljni, da nam je i Gospa potrebna, njen zagovor. Međutim, mi smo stavili još jednu tablu ispod Gospine slike u kojoj vršimo na neki način i edukaciju kroz tu molitvu, jer ljude pozivamo da slave ime Isusovo, da poštuju prebračnu suzdržanost, svetost braka, Boži dar plodnosti, dostojanstvo začeća, a to su onda i poruke protiv brojnih grijeha, pa također i protiv grijeha kontracepcije, sterilizacije, umjetne oplodnje, ubojstava. I onda se tu daje jedna i duhovna i edukativna dimenzija. O tome ćemo još više kazati u sljedećim pitanjima. Držite i predavanja. Tko su vaši slušatelji? Ja sam prvo predavanje u jednoj katoličkoj župi u Hrvatskoj održao prije 30 i čak i malo više godina. 1983. godine kao mladog liječnika me jedan svećenik pozvao da govorim onim temama koje se tiču medicine i kršćanskog života. To se njemu svidjelo, pa me onda preporučivao drugim svećenicima, tako da sam ja do sad u tih 30 godina održao predavanje u oko 1000 župa u Hrvatskoj i mnogim drugim zemljama. Međutim, također sam uspijevao u velikom broju medicinskih ustanova, fakulteta, škola, govoriti o ozbiljnim stvarima na kongresima, kroz sredstva društvenog priopćavanja, na bezbroj radio i televizijskih postaja u mnogim zemljama. Znači, ja se bavim tim odgojnim radom na širem planu. To nije sad pitanje samo moga grada, moga sela. Zaista sam u preko 40 zemalja već o tome držao predavanje. Moram da vas pitam, kakav je odaziv ljudi posle predavanja?
kakve su njihove reakcije, hoćete reći. Ja ta svoja predavanja ne organiziram. Mene pozovu oni koji ih organiziraju. Tako da kad ja dođem, već je publika tu. I sad, ako je riječ o medicinskoj ustanovi, školi, fakultetu ili župi, znači to sad uvijek bude prilično slušatelja. Ja, koliko sam primijetio, da su ljudi bolji nego što bi to neko rekao onako na prvi pogled. Recimo, mene je jako iznenadilo kad sam počeo dolaziti u zemlje bivšeg Sovjetskog saveza, jer sam u školi učio ruski, jel? Ali sam ga onda zaboravio, međutim, 1992. godine je katolički biskup Kaškević iz Grodna u Bjelorusiju pozvao me na jedan seminar o poštivanju života, moralnih vrijednosti. I tamo sam zapravo otkrio nešto što ja ranije nisam si znao objasniti. I to vam kroz to mogu dati odgovor na ovo pitanje kakve su reakcije ljudi. Vidite, ja sam se prije pitao kako to da su apostoli imali veliki uspjeh u svojoj evangelizaciji. Isus je svojih 12 apostola poslao, još dva po dva nek idu, dolazi su u pojedine gradove gdje je već bila neka civilizacija, neki način života, i ekonomija i kultura, gdje je bilo i puno stanovnika. I sad oni dolaze s nečim novim, gdje propovijedaju, nemaju ni crkvu, na trgu, na ulici gdje ima ljudi. Ljudi za njima kreću, krste se. Meni je uvijek bilo nejasno čemu se može, kako se može objasniti taj njihov uspjeh. Naravno, Duh Sveti je djelovao, istina da djeluje. Međutim, ono što sam ja zapravo shvatio, vi kad ljudima govorite i ozbiljnim stvarima na pravi način istinu i dajete im izlaz iz toga, znači, ne samo što govorimo nemoj ovako živjeti, nemoj onako, nego ti ako si pao, ako si pogriješio, to nije kraj, ti se još možeš popraviti, ti se pokaj, Bog ti može oprostiti, zato je dao svoga sina Isusa Krista i je došao za nas, se predao na smrt, da nas spasi iz bata grijeha. To samo Isus Krist može. Nikoja druga religija ne može. I zato kad vi navijestite Isusa Krista, onda pred sobom gledate čudesa, ne sad našim vlastitim riječima da postignemo neki uspjeh, nego to je onda ona Božja snaga koja tu djeluje. Tako da sam ja, evo, i u toj Bjelorusiji koju sam spomenuo, uočio da posljednji dan tog kongresa u Sjemeništu, ja sam još htio otići u bolnicu da vidim malo ginekologa, da njima neka velim, da se pokaju i tako. I to je već bio mračak, jedna časna sestra me odvela. Ja nisam znao kako će reagirati, da li će me istirati iz bolnice van, da li će htjeti uopće razgovarati. Međutim, tako su ljubazno se odnosili prema meni. Što da još, što još? A onda časna sestra kaže, ajde, držite im predavanje. Pa kome? Sad je tu već noć praktički, tamo ima svakakvih bolesti. Ma da, odmah može predavanje. I sad ta dežurna doktorica pozove sve žene u neku dvoranu da im držim predavanje. Pri kraju predavanja pokaže medicinske sestre jednu ženu, gledajte, ova je žena došla na abortus. Ja sad kažem toj dežurnoj, dozvolite mi da s njom malo popričam, da odustane od pobača. Kako da ne, evo izvolite. 5 ili 10 minuta ja sam s tom časnom sestrom razgovarao, s tom časnom sestrom i ja s tom gospođom, ona je odustala od abortusa. Ja sam odmah odvezao kući, rodila dijete, pošto još rađala, nisam se mogao vratiti doma, ostao sam u tom gradu još 10 dana, u svim poliklinikama, u svim bolnicama sam držao predavanja, gdje nisam vidio bilo koga ko bi se usudio nešto kontrirati. I tu je sad ona poanta što bi sad se postavio pitanje. Znači, bez obzira što su ljudi jako pali, grijeha raznih vrsta je bilo i u tim zemljama Sovjetskog saveza, gdje je bezbožno bilo snažno, i na Hrvaškoj, i u Sloveniji, i gdje još sve po svijetu. Ali vi kad ljudima objasnite kako se treba živjeti, kako se ne smije živjeti, imate odaziv, ljudi reagiraju i kaju se i prestaju griješiti. Evo, tako da ja vidim rezultate. Dragi Bog nam ne da previše da vidimo rezultata da se ne bi uzoholili. Ali ipak nam da toliko rezultata da imamo hrabrosti dalje raditi na toj njivi Bože. A koji su najveći problemi u našem modernom društvu? Ja smatram da je najveći problem nedostatak vjere u Boga ili oni koji kažu da vjeruju u Boga što ne vjeruju u vječni život poslije smrti. Da poslije smrti dalje dolazi Boži sud i šansa živjeti vječno na nebu, a za neke
pakoj, za vječnost. Kad bi se ljudi nad tim zamislili, što će biti možda sutra ako umrem, ili danas, ili za 50 godina, za koliko sa mnom, za cijelu vječnost. Onda bi sigurno više vodili računa o tom kako se sad ponaša. Onda ne bi vjeru doživljavali kao folklor. Da, ja sam katolik, ali nemojte se interesirati o mom načinu života ili nemojte u neke sfere ulaziti. Ljudi bi se jako zamislili i kako iskorištavaju ovo vrijeme koje nam je dano na raspolaganje. Jer ako u Boga ne vjeruješ, a što onda ti je još više preostalo? U što onda više vjeruješ? A ti Bog nije svetinja, a što ti je više svetinja? Ovo raspadljivo, propadljivo. Onda više nemaš ni moralnu orijentaciju. Znači, ako bi ljudi stvarno vjerovali u Boga, onda bi se zamislili, čekaj, Bog nas je stvorio i za naše dobro rekao kako da živimo. On zna kako treba živjeti. Onda bi vjerovali u tih 10 zapovjedi što nam je on rekao, da je to za naše dobro. I onda bi čuvali onaj moralni integritet kojeg mi moramo čuvati. A ako se čovjek pokvari na jednom području, propadne i na drugom. Ko laže, taj krade. Ko krade, taj ubija. Ako ubija, on vrlo vjerojatno i laže, i krade, i svašta još drugo radi što ne valja. Znači, raspadne se jedan moralni integritet čovjeka i onda su posljedice grozne. I za medicinu, i za ekologiju, za kulturu, za ekonomiju. Raspad sistema kao kula babilonska. I tu više novci ne mogu riješiti te probleme. Ljudi sa svojim snagama ne mogu to riješiti probleme. Tu jedina, opet je znači šansa i za spasenje duhovno ljudi, ali i za biološku opstanak naroda, povratak vjeri u Boga. Nema drugog rješenja. Sada će se vjerojatno naši gledatelji pitati kako izbjeći ove svakodnevne opasnosti, situacije za dušu i tijelo. Ali vjerojatno je pri tome najpomembnije sveta misa, molitva, krunice u obitelji. Ako tega nema, ja vjerujem da od toga neće ništa biti. Šta kažete vi? Dajte, život je prepun iznenađenja, prepun raznih opasnosti koje čovjeka zapravo prizemljuju na neki način, da vidi da sam svojim snagama, ni fizičkim, ni intelektualnim, ne može funkcionirati kako treba. Svi od nas, odraslih ljudi, već znamo kako su prošli mnogi od nas, od naših s kojima smo išli u školu, od naših susjeda, od naše rodbine. Znači, čak i za taj biološki opstanak, za svoje vlastno zdravlje, za sreću, za normalno funkcioniranje, nama treba Božja snaga. A pogotovo da ostanemo na Božjem putu, da dušu ne sagriješimo. A ne samo zbog tog, nego gledajte, sveta misa, to je čudo na čudesima, gdje vi imate izravnu komunikaciju s dragim Bogom kroz svetu pričest, gdje vam dragi Bog dolazi u vašu dušu. To je jedna takva blagodat koju čovjek treba iskoristiti na čistu dušu, sveta pričest, molitva, i zato mi se oko toga trudimo i na svetu misu idemo čak i radnim danom kao obitelj kad god možemo i zajednički se molimo. To je ona osnova, abeceda života, kako bi se rekli. Sa nama su i gledatelji koji još nisu upoznali Božju ljubav. Pa šta bi savjetovali mladima, pa njihovim roditeljima? Šta učiniti, kako početi? Ako je riječ sad o odgoju mladih ili bilo koga, onda se moramo truditi oko cjeline. Nije dovoljno sad naučiti ljude da se ne drogiraju. Ima drugih puno problema, jel? Ja zato u svojim predavanjima, kad imam mogućnost, jel, pred mladima nastupati, a i inače u drugim situacijama, želim dotaknuti najbitnija područja na koja mi ima utjecaj što se tiče zdravlja. Jer ja sam ipak liječnik, pa onda se od mene očekuje da govorim i onome što se tiče medicine. Jel? Znači, nemojmo očekivati da će doktori, zdravstvena osiguranja, ne znam kakva tehnika, riješiti sva pitanja zdravlja. To se nije dogodilo ni u jednoj zemlji i nije realno očekivati da mogu sve probleme riješiti. Mogu neke bolesti izliječiti, ali ne mogu sve, a zdravlje u najvećoj mjeri ovisi o načinu našeg života. Znači, kad mi vodimo kršćanski život
u skladu s naukom katoličke crkve, pošteđeni smo mnogih nepotrebnih bolesti i problema. Ja nisam toliko naivan da mislim da mi možemo cijeli život na zemlji biti mladi, zdravi, nasmijani, bez problema. Ali ja govorim o ozbiljnim problemima zbog kojih trpi današnje čovječanstvo, koji se ne bi događali da ljudi kršćanski žive. Znači sad konkretno, ako govorim mladima, ja govorim da idu na vrijeme spavati. Noć je za odmor, nemoj zujati okolo, naokolo, noć je za odmor. Što se sve s njima zbiva dok oni noć provode na pogrešnim mjestima? Higijena tijela, očekuje se od doktora da kaže je li, da peru ruke, da zube peru ili tak nešto osnovno. Zatim štetnost pušenja, alkoholizma i droge, da to ne bi se s tim bavili. Izbjegavanje psihičke traume, da znaju komunicirati jedni s drugima, jedni druge da ne izruguju, da ne vrijeđaju, da poštuju ljude oko sebe, da paze kako razgovaraju, da nema te traume, a ta psihička trauma razara mnoge brakove i obitelji, radna mjesta i tako dalje, škole, da ne nabram. Zatim, o pravilnoj prehrani, o tom što mi jedemo, što pijemo, ovisi naše zdravlje u velikoj mjeri, tu se ima šta reći. Zatim, ponašanje u prometu, mnogi nam, pogotovo mladi, ginu u prometnim nesrećama, ostaju invalidi, da paze i o tome. Zatim, poštivanje staraca, teških bolesnika, za koje će se ti mladi danas sutra trebati brinuti, za svoje roditelje i ne znam već za nekoga, da ne bi neko umro zbog moje greške ili propusta. Da im damo što im je potrebno i sa duhovne strane svećenika koji može dati svete sakramente, ali i u zdravstvenom pogledu, da ne bi bili zanemareni, da dajemo im ono što im je potrebno, da im se spašava život i zdravlje. A onda još ostaju pogotovo dva važna područja, i ja to obično u drugom dijelu predavanja im govorim, o razlozima zbog čega se treba strpiti do braka. Dragi Bog nas je stvorio kao muško i žensko, zna zašto nas je takvim stvorio, i zato je predvidio svetost braka. A šta je sad to brak? Samo ono što Bog blagoslovi i što je za cijeli život. Znači, ja im govorim pozitivno o braku, da se braka ne boje. Ako je opravdan razlog izbjegavanja, odgađanja braka, to je sad njihova stvar, hoće se oni ženiti ili neće. Ali da o braku lijepo misle, da se do braka strpe. I kad se do braka strpe, onda ima daleko veću šansu sretnog braka. Pošteđeni su mnogih trauma i problema. Sačuvali su zdravlje. Jer ne postoji prezervativ koji čuva od bolesti. Nema zemlje na svijetu gdje su reklamom prezervativa zaustavili postotak zaraženog stanovništva bilo kojom bolešću, niti sidom, ni bilo kojom bolešću. Prenose se bolesti preko tog grešnog plastičnog sredstva. Prenose se i ljubljenje. Ljubljenje prenosi sasvim sigurno većinu zaraznih pa i smrtonosnih bolesti. Zato se i pere čaše u restoranima, pribor za jelo. Niko ne bi htio u restoranu piti tuđe neoprane čaše ili sa prljavim vilicama i žlicama. A ljubljenje se prenese veća količina bakterije, virusa, nego da oprostite preko tog pribora za jelo i preko one neoprane čaše. O tome mnogi uopće šute. A to su biološke činjenice. Znači, ja im govorim, strpite se do braka, hodajte bez poljubaca prije braka, bez onog što bi moglo predstavljati seksualno uzbuđenje, u čistoći. Molite se Bogu da vam da snage. I onda ćete sačuvati i svoje biološko zdravlje, i plodnost, i neće vam biti neugodno kad se oženite, zatim da vole djecu, da ne bi upotrebljavali nikakva kontracepcijska abortivna sredstva, niti umjetne oplodnje, da jako vode računa kojem će se danas sutra liječnik uopće obraćati ako su nešto bolesni, ako im je potrebna medicinska pomoć jer nije sve u redu ni u medicini. I za domaću im zadaću još dam za kraj, da kad vide svoje roditelje, ako su im živi, neka im kažu hvala mama što si me rodila, hvala tata što si dao da se rodim. Oni su te voljeli, oni te nisu abortirali i zato si sad tu. Reci hvala mama, a mama ako opet budeš truda, nemoj se ništa sekirati, samo ti rodi, pa ću ti ja pomoć i pričuvati bracu ili seku, tako da neko od vas, nek se ne iznenadi, to im kažem, još će dobiti bracu ili seku. Evo, tako ja njima ukratko sam sad objasnio, govorim mladima, a sad opet ciljanim grupama, ako govorim medicinskom osoblju, onda bacam naglasak još i na medicinsku etiku o nekim temama, ako svećenicima, onda o njihovoj ulozi u odgoju. To sad ovisi o tome koga pred sobom imam, što im govorim.
Ja bi naše gledatelje povabio na slovenački katolički website, vlastnik je biskupska konferencija, gdje ste i nam slali jedno predavanje, malo duže, pa možete ga pogledati i na hrvatskom jeziku. Šta bi savjetovali gledateljima u vezi sa posvećivanjem starih u bolnici? To je vjerojatno jedan velik problem. Ha, gledajte, sad, što se tiče tog posvećivanja, tu vam moram još početi sa tim kako se treba ih poštivati u njihovom domu, još dok ni nisu u bolnici. Znate, ja kad sam počeo raditi kao liječnik u jednom selu, susjednom, jednostavno sam se iznenadio. Ja nisam znao da to postoji, pazite, da neki ljudi su toliko primitivni da više drže do one svoje bolesne krave ili svinje nego do svog vlastnog oca ili majke. Kad se razboli neka životinja domaća, odmah zovu mog kolegu veterinara. Tako ga ljubazno prime. Hvala gospodine doktore što si izliječio moju krmaču, moju kravu, ne znam kako. A kad se razboli djed ili baka, ima slučaja da ne zovu liječnika. Još ako se kćerka brine za svoju mamu, nešto će od nje biti. Ali ako snaha se brine za svoju svekrvu, punicu, to ima svakakih slučaja, recimo i pozitivnih, ali vrlo često tu vidite jednu zapuštenost, zanemarenost. Oni jedva čekaju da se taj starac ukloni. Pogotovo ako nema stranu penziju. Ako je penzija velika kod tog starca, onda najbolje doktore, najskuplje lijekove, česte kontrole, sve pruže. Ali ako je to neka sirotnja, nažalost, ima toga eutanazijskoga ponašanja već i u obiteljima. Roditelji koji su svojoj djeci puno dali u životu, ne dobiju tu ljubav nazad u svojoj starosti. Čak nekada ni supruga koja je toliko godina provela sa svojim mužem, ne želi njega bolesnog više njegovati kad se on jako razboli. To je taj problem protiv kojeg se moramo boriti, odgajati ljude i za poštivanje tih staraca, bolesnika, bez obzira kakvih se. A nekada ih treba odvesti, naravno, i u bolnicu. E sad, kad ih se odveze u bolnicu, to nije onda sve riješeno. Da smo mi sad nekog predali, sad će se drugi za njeg brinuti. Jer ni u tim bolnicama nije sve kako treba. Nažalost, ima takvih loših doktora i sestara koji kad procijene da je to siromašan čovjek, da ga niko ne posjećuje, da je teže bolestan, ne rade što bi trebalo u smislu dijagnostike niti liječenja, svežu tog starca za krevet, daju mu neke sedative i taj starac kad je počeo spavati, izgubi su pamet, više ne zna ni gdje se nalazi, što se s njim zbiva, ne jede, ne pije, ne miče se, odmah rana od ležanja dolaze, upala pluća, glad, žeš, takav zapušten umre. A da su ga više posjećivali, to se možda ne bi dogodilo. Međutim, tu sad imate jedan drugi problem, ljudi koji svoje starce ne poštuju ili koji ne poštuju možda onoga koji nije star, a za kojeg bi se trebali brinuti. I koji onda daju neki signal tom medicinskom osoblju da nisu zainteresirani, da je starac živi. I tako njima treba isto reći nek se pokaju. Vi imate sad jedan novi problem transplantacije organa gdje čak pokušavaju oduzimati organe za transplantaciju kod ljudi koji su još živi, koji su teško bolesni, ali su još živi i ne izlječio bolesti, ali živi, ne smiješ ga ubiti. I sad vidite, ako dođe u bolnicu posjetiti svoga sina koji je sad u komi, teško bolestan nakon prometne nesreće, roditelj koji ne poštuje život, onda je opasnost, šta će on sad reći tim doktorima, znači ne smije ni on potpisati ništa, nikako sudjelovanje u ubistvu. Ako ne znamo da li je čovjek živ ili mrtav, moramo se prema njemu ponašati kao da je živ. I sad, znači, kod te posjete, gledajući onako široko, naravno, posjećivanjem staraca teških bolesnika, pogotovo u bolnicama, mi njima pomažemo da imaju jednu orijentaciju, da znaju gdje su, da nisu zapostavljene, veća šansa da će se izliječiti, ali je bitno da naša poruka prema tom medicinskom osoblju bude vrlo odlučna, da ne dopuštamo nikakva ubojstva, da tražimo od njih maksimum u spašavanju života. Dijete je Božji dar. Imamo pravo na život. Mnogi to ne prihvaćaju. Zašto? Treba ih poučiti da prihvate. I treba ih zapravo suočiti sa tom ljepotom života. Vidite, u tom svemiru koji je toliko prostran, koje su to udaljenosti, koje su to temperature visoke ili preniske, pojavilo se čudo,
života. Ja? Znači, to se nije moglo samo po sebi pojaviti. E, toliko nešto komplicirano. To je kao kad bi došli sad na mjesec, prvi astronauti, pa da su kroz kapsulu svoga broda vidjeli već parkiran Mercedes. I javljaju se dole na zemlju, vi ste nas prevarili, vi ste rekli da ćemo biti prvi na mjesecu, ali gledajte, već je neko bio prije nas, tu je parkirao Mercedes. I sad zamislite da im neki bezbožnik onda sa zemlje kaže ne, to se vama samo čini da je neko bio prije vas. Taj Mercedes se slučajno pojavio na mjesecu. Bio je neki kozmički vjetar, nalijepili su se atomi, molekule i slučajno baš takav volan, takva sjedala, takva šajba i još na kraju ključ, to je meteor, jel? Svako bi rekao da je to glupo. Znači taj Mercedes ili bilo koji auto mora imati svoga nekoga kreatora koga je proizveo, koga je zamislio. A čovjek, jedna živa zapravo već stanica, je puno kompliciranija od svih automobila na svijetu. Znači, postoji neko koji nas je stvorio. Adama i Evu. Međutim, danas Bog stvara još uvijek ljude u suradnji s mužom i ženom. I koja je to sad veličanstvena uloga? Sudjelovati s Bogom u stvaranju života novih ljudi. Onaj ko prezire taj Boži dar, dijete, on prezire zapravo i svoje pretke. Što sad mislim kod toga reći? Vidite, svako od nas izgleda tako kako izgleda zbog gena koji su mješavina, zapravo gena svih naših predaka, od Adama i Eve. Mi znamo možda roditelje, djedove, bake i sad malo ko već zna ko su mu daljni preci, od tih šukundjedova pa još dalje. Ali svaka sljedeća generacija ima dvostruko više članova. I vi sad ako računate koliko svako od nas ima krvnih predaka u 1000 godina, u 50.000 godina, ne znam je li čovjek na zemlji 1.000.000 godina više i manje, ali to su ogromni brojevi naših krvnih predaka. Jedan od njih da se nije rodio. Niko od budućih se ne bi rodio, mene ne bi bilo. Znači, to što ja postojim, ja moram biti zahvalan dragom Bogu, svojim roditeljima, ali sigurno i svim svojim krvnim precima. A u kakvim uvjetima su oni rađali djecu? Bez pelena, bez struje, vode, bez ne znam čega, sve što mi danas imamo, što nam olakšava život. Pa su svejedno svoju djecu rađali. I koja je to sad bijeda i tuga da ljudi kad mogu, jer zajedno s dragim Bogom sudjelovati u stvaranju života novog čovjeka, smatra da im je ona mačka, onaj pas, ona neka životinja nešto više ili neki, ne znam ja, kakav provod ili kakva glupost. Oni se nisu zamislili, oni nisu uzeli na ruke, možda dovoljno promatrali to dijete, kako je ono divno kad ga dobiješ. I zato predlažem ljudima da se više druže sa djecom malom koja su se istom rodila. Ako nemaju svoje vlastito dijete, kad se rodi neko dijete u susjedstvu, u rodbi, ne znam šta ja to i kažem i mladima i svima, uzmite to dijete na ruke, pa se da vam ne ispadne. A proučavajte ga malo, pa se pitaj odakle te očice, te rukice, to sve što ima. Jel? Boga se je stvorio. I nemojte se bojati djece. Treba se bojati zmija, komaraca, hvala Bogu nema rata, nema više granata, nema više toga zla. Tog se treba bojati, jel? Onog što ne valja. A nemojmo se bojati djece. Dijete je Boži dar i to dijete ima ne samo usta koja traže jest, a pojede manje nego ona mačka, još ga nudiš, uzmi pa neće, nego ima i ruke koje će brzo početi raditi, koje ima srce koje će voljeti oca i majku, koje ima neumrlu dušu koja ima šansu doći u nebo. Niko nije ostao siromašan zbog djece, drugi su uzrosti siromaštva, jer ljenčina, propalica, alkoholičar, troši novce na hazardne igre ili na gluposti ili neće raditi, ili međunarodna politika, sve se uvozi, domaća tvornica ne može nikom prodati svoje proizvode, rat, progonstvo, to su uzrozi objektivni siromaštva. Ali tu djeca nisu kriva, a bez djece ćemo biti još siromašniji. Ko će stvoriti bolje ekonomske uvjete ako djece ne bude bilo? Krah je doživjela već zapadna Europa. Međutim, što oni rade? Oni uvoze sebi stanovništvo koje će za njih raditi, i to već školovano, uglavnom obrazovano stanovništvo, plaćati poreze i tim penzionerima kroz poreze davati novac.
A sad vi meni recite, ako mi nećemo rađati djecu, koga će Slovenija uvoziti? Koga će Hrvatska uvoziti? Pa ta prostranstva divna naših tih domovina neće ostati prazna. Ako mi ne želimo tu živjeti, doće neko drugi. I ti drugi imaju pravo na život. Znači, tu sad možete dati bezbroj argumenata zašto treba voljeti dijete i zbog tog što kroz to druženje s djecom mi možemo biti bolji ljudi, realniji, i dati njima dobar odgoj, pomoć njima u spašavanju njihovih vlasti duša, od te djece puno primo, od tog ima korist društvo, i buduće generacije. Tako da pozivam, evo, i naše drage gledatelje, neka shvate da je dijete Božji dar, kad se začelo, već je čovjek, nek se rodi. To ste lijepo kazali. Kako vi kao liječnik vidite eutanaziju, abortus, pobačaj, umjetno oplodnjeno i druge veze sa začešćem djeteta? E, to je sad ozbiljno pitanje i tu vam onda moram dati pojedinačno odgovor za svaku ovu temu. Znači, malo smo već govorili o tim starcima, teškim bolesnicima, pa sad to je vezano i uz ovaj problem eutanazije. Znači, nemojte dozvoliti nikada ubijanje ljudi, niti eutanazijom, ni na bilo koji način. Zašto se eutanazija baš pojavila u nekim zemljama zapadne Europe? Pa ona je već povezana na neki način sa grijesima kontracepcije, sterilizacije i ubijanja. Jer jedan dio roditelja zbog egoizma nije htio rađati djecu. Ono malo što je rodio je pogrešno odgajao, govoreći misliti samo na sebe, nemoj misliti na druge. I onda ta djeca kad su odrasla, zapamte što su učila od svojih roditelja, nemoj se brinuti za druge i ne brinu se za svoje bolesne roditelje. I sin dovede svoga tatu u bolnicu i traži eutanaziju i kaže da za 2 mjeseca ima godišnji odmor, da on hoće još obaviti sprovod prije svog godišnjeg odmora. E, to je užas do čega je došlo. A država želi ušparati novce, pa neće im plaćati penzije, pa im neće plaćati liječenje. I tu vam je onda došlo do jedne destrukcije. I sad, što je onda više ostalo za poštivanje ako se ne poštuje život čovjeka? A što onda se više poštuje? Što nam je više sveto ako nam nije život čovjeka svet? Znači, tu bi vam mogao govoriti još i ono s medicinskih strana, ti ljudi kojima je teško u nekoj bolesti, ono što im je najteže, kad ga pitate, a šta vas boli? Boli me sve, boli me duša, boli ga nedostatak ljubavi onih za koje se on žrtvovao, ružna riječ svojih članova obitelji, aka boli, a i ona fizička bol zbog neke bolesti ne bi bila tako jaka da su tom čovjeku dali dovoljno njege, da nije gladan, žedan, da ima sve ono što treba i onu ljubav i skrb, i ne bi ni ta bol taka bila jako teška. Znači, nemojte uopće prakticirati i s poštovanjem se odnosite prema svakom čovjeku, pa i onom najtežem bolesniku. Što se tiče ovih drugih tema koje ste vi sad ovdje spomenuli, moram reći da kontracepcija i sterilizacija su smrtni grijesi. To je trajna nauka crkve. Kasti Konubi, recimo, jasno o tom govori iz 1930. godine, Papa Pije XI, da je to teški grijeh. Znači, ne smije se brašnom odnosu sprečavati mogućnost začeća. Moramo sačuvati povezanost koju je dragi Bog imao u svom stvaračkom planu između bračnog specifičnog odnosa sa začećem. To rastavljaju. S jedne strane, kontracepcija i sterilizacija, gdje hoće imati bračni odnos bez začeća, i obratno, gdje hoće postići začeće bez bračnog odnosa na umjetni način, umjetnom inseminacijom, epruvetom, izvantjelesnom oplodnjom. Sad se tu još dogodilo puno novih stvari, genetski inženjering, kloniranje, to ne bi vjerovali šta se tu sve sad događa, to ako bude vremena onda ću vam još dodatno o tome govoriti. Međutim, znači, to se crkva zabranjuje. Imamo jasne, precizne katoličke dokumente koji izričito objašnjavaju zbog čega se ne smije sudjelovati ni u kontracepciji, ni u sterilizaciji, niti u umjetnoj oplodnji. Spomenuo sam Casti Conubi, drugo pogotovo Humane Vitae iz 1968. A protiv umjetnih oplodnji, to su Donum Vitae, Dar života iz 1987. godine i iz 2008. godine Dignitas Persone. Ovoga moram još reći da se događaju masovna ubojstva djece i kad ljudi to ni ne znaju.
Znači, kod oplodnje u epruveti ili izvan tjelesne oplodnje, manje od 5% začete djece se rodi. To su statistički podaci koje daju javnost oni koji se tim grijesima bave. Ja ne govorim o postotku stimuliranih ciklusa iz kojih se rodi dijete, to je drugi postotak. Ja govorim o postotku djece koja su se rodila nakon što su bila začeta u epruveti ili izvantjelesno. Jel? Manje od 5%. Gdje su druga djeca? Bila sam žena na televiziji koja kaže da su u epruveti začeli 50 djece do danas, koliko ona zna, nije rodila nijedno. Na katoličkom radiju je nedavno bila emisija protiv umjetnih oplodnji i onda su rekli samo u jednoj bolnici u Zagrebu koja se bavi s tim grijesima ima danas u frižideru 18.000 žive smrznute djece koja su im preostala iz epruvete. Jedna bolnica, 18.000. A koliko ih je još ubijeno, što mi ni ne znamo. Jer, vidite, oni selekciju vrše nad tom djecom. Ovo hoće usaditi, ovo neće. Ovo frižider. Iz nekih zemalja ih prodaju na međunarodnom tržištu. Čak od onog što pokušavaju usaditi u maternicu, najčešće se ne primi ni jedno dijete. Umiru zbog neprirodnih uvjeta. Znači, tu postoji jako puno argumenata protiv umjetnih oplodnji, ne samo ono što su začeli bez bračnog odnosa, nego zato što su izvrgli strahovito veliku opasnost iz života ove male djece i sad imate se šta o tom misliti. Ali možemo tu sad onda reći, a ko su roditelji tih 18.000 djece koja su samo u jednoj bolnici u Zagrebu smrznuta, sad u frižderu? Nek se postave pitanje, oni koji su se bavili s njihovim odgojem, da li su dovoljno govorili protiv umjetne oplodnje? Postavili se još pitanje, znači, u vezi kontracepcije i sterilizacije, pa onda još moram tu reći, gledajte, većina takozvanih kontracepcijskih sredstava su isto abortus. Znači, uz sve, ponavljam, uz sve vrste antibebi pilula, takozvanih kontracepcijskih tableta, dolazi često do ovulacije i do začeća, ako je bio odnos, ali dijete umire jer se ne može usaditi u maternicu koja je promijenjena zbog tih hormona, ona je iznutra osušena, stanjena sluznica, bez žlijezda, glikogena koji hrana za dijete. I žena koja je uzimala takva sredstva, koja je imala odnos, često je začela, smije se, šeta ulicom, ko zna gdje se nalazi, njena čerkica ili sin umiru pod njenim srcem, ona ne zna koliko je djece začela. Poskojitalna sredstva, hormonski flasteri, implantati, svi hormoni koji postoje protiv rađanja djece imaju taj abortivni učinak. Drugi još abortivni učinak, ne samo što je utjecaj na endometri, to je još i što se mijenja pokretljivost jajovoda, pa dijete kad dođe u maternicu teže se usadi, a ta ubojstva se događa još prije izostanka menstruacije. Jer kad menstruacija ne dođe, dijete tu već 2 tjedna. A što ubije dijete u prva 2 tjedna, ona najčešće nije ni primijetila. Isto tako ubojstveno djeluju sve vrste spirala. Bez obzira da li sadrže bakar ili hormone, sve vrste spirala imaju taj ubojstveni učinak. Začme se dijete uz njih, ali te spirale ne dopuste djetetu da se usadi u maternicu. I umire najčešće dok ona ne zna da je uopće trudna. Nekada primijeti da menstruacija nije došla, onda znači da se dijete ipak implantiralo, međutim i tad spirale još uvijek pokuša to dijete usmrtiti, a ne smije se ubijati ni takvu djecu. I sad, zamislite se vi o čemu sam ja zapravo govorio. O kojem broju djece koja su sitna kao točkica, ali pa se nije toliko presitno, to, da se ne bi čak ni vidio, to se i vidi, moglo bi se vidjeti teoretski prostim okom, to je 0,15 mm otprilike veličine dijete tako začeto, ono ima svoju težinu, ali bez obzira koje težine, od samog prvog trenutka kad je čovjek nastao, od tog trenutka začeća, ono je čovjek, ima pravo na život. Ali promisli sad o tom broju djece. Znači, mi kad govorimo protiv ubijanja nerođene djece, mi moramo govoriti protiv svih vrsta ubijanja. Ono kad se kaže splav, abortus, to je samo dio načina kako tu djecu ubijaju. Kad žena nije došla menstruacija pa zna da je trudna, pa ne zna šta, ne znam kakvim sve postupcima ona u napasti da to dijete likvidira. Ono što se najčešće danas događa, to su ubojstva djece kao točkica koja se nisu usadila u maternicu, koju masovno ubijaju preko tih svih hormona, preko spirale i preko epruvete.
preko tih izvantjelesnih oplodnji i još, još možemo reći četvrta grupa, kako ta djeca ginu, to isto mnogi ne znaju, zbog endometritisa. A šta je sad to endometritis? To je upala sluznice maternice, koja može biti uzrokovana bakterijama, virusima, gljivicama ili miješane infekcije. Uzročnici koji dovode do upale maternice se prenose i preko griješnog sredstva prezervativa, recimo, jasno. Jedna od najčešćih spolnih bolesti to je klamidija. I sad, žene koje su inficirane s tom klamidijom mogu biti samo jedan odnos preko prezervativa, da se ipak zarazila, ima endometritis i ona si zamišlja da je neplodna. Žele dijete, a djeteta ne. A možda svaki mjesec ostane trudna, a to dijete ne može se usaditi u tu maternicu koja je bolesna iznutra zbog te upale, zbog zaraze. I zato ja uvijek podsjećam i svećenike koji slušaju ispovjedi, kad se neko kaje zbog prebračnog i izvanbračnog odnosa, nije dovoljno sad samo to što se kaje da mu svećenik daje odrešenje u ime Boga, to je naravno jako bitno i potrebno, ali čovjek ima ne samo dušu nego i tijelo. I ako je Bog oprostio grijeh, duša je čista, ali možda su u tom tijelu ostale zaraze. Znači, kogod je imao takve kontakte, on se mora još istestirati na bolesti da se utvrdi testiranjem da li je zaražen s nečim, da se pokuša izliječiti. Pa evo, kroz ovo što sam sad rekao, ja mislim da shvaćate da mi ne možemo postići neku sreću, niti u širem društvenom pogledu, niti u osobnom, dok se gaze životi bilo moje djece ili tuđe djece, tu nema sreće. Dok se gazi ljudski život preko svih tih sredstava. I zato pozivam sve ljude, odrecite se, nemojte upotrebljavati ta sredstva nikakva, pokajte se, postoji uvijek rješenje ekološko ili, da kažemo, kršćansko rješenje. Znači, uopće nemojte živjeti prije izvan braka što Bog blagoslovi, seksualnim životom, tako nemojte živjeti, a brak je samo što Bog blagoslovi što za cijeli život. Ako vam je Bog brak blagoslovio, imate pravo na jedan posebni oblik ljubavi i budite otvoren životu koliko Bog da, što više to bolje. Nemojte se bojati djece, a ako se dogodi neki opravdan razlog izbjegavanja novog začeća, onda dolazi u obzir jedino suzdržanost, distanca u plodne dane žene i njih se vrlo jednostavno i pouzdano može otkriti i u nepravilnim ciklusima uz pomoć prirodnih metoda kao što su Billings ili simptotermička metoda. To nije kontracepcija, to je suzdržanost kao oblik posta kroz to vrijeme ciklusa kada je žena plodna. Znači, postoji mogućnost normalnog života bez ikakvih tih cirkusa, bez ikakvih tih grijeha, prirodno živjeti zdravo kako je Bog to zamislio i poslušajte katoličku crkvu, jednostavno što vam tu govori. Ništa drugo vam ne mogu reći. Sada će se vjerojatno naši gledatelji pitati da li je važno kakvog liječnika izaberemo, kako su nerođena djeca ugrožena i možda što bi mogli napraviti za nerođeno djeco da do ovakvih groznih stvari ne bi više došlo. Gledajte, kod izbora liječnika stvarno budite oprezni, pogotovo što se tiče ginekologa, tu imamo ozbiljnih problema u svim našim državama. Ko je njih educirao uopće? Najčešće su njihovi profesori, kod kojih su se oni tresli na ispitima ili dolaze na specijalizaciju, bili veliki aboteri. Vidite, meni je pričao jedan ginekolog koji se pokajao, Stojan Adašević iz Beograda, da je svojom rukom ubio, ne zna točno da li 40 ili 60 tisuća djece. Na Hirošimu ili Nagasaki, kad su bacili atomsku bombu, poginulo je oko, čini mi se, 80 tisuća ljudi. Ja? I mi se skandaliziramo s tim. A sad zamislite jednog čovjeka koji je svojom rukom jedno po jedno ubio toliko koliko je izginulo od atomske bombe. Bačen. I takvom čovjeku sad da pošalješ svoju suprugu da ti on pregleda. Pa ja sam, slučajno, ja sam posjetio jako mnogo ginekoloških ustanova u raznim zemljama. Onda kad sam baš jednog posjetio, drugi su mi rekli, pa kaže, kako si išao kod njega, pa znaš da ti on bio u zatvoru? Kaže, on silovo ženu za vrijeme pregleda. Vi ne možete zamisliti kakvih tu ima neodgovornih ljudi. Koliko oni ne poštuju ni život te žene, niti te djece, koji nagovaraju na razne grijehe,
koji nagovaraju recimo na amniocentezu i druge dijagnostičke procedure tražeći bolest. Evo to je isto važno da znate, ne smije se sudjelovati u lovu i odstrelu bolesne djece. Znači, nemojte dozvoliti one pretrage koje pomažu u lovu i odstrelu bolesne djece, kako bi to čovjek rekao. Znači, gdje traže bolesnost s ciljem ubojstva. Zbog rane amniocenteze djeca neka umiru. I žena može dobiti sepsu kad trudnicu probadaju dugom iglom, ali izmislili su oni svašta još drugo, sve te dijagnostičke procedure. I sad zamislite kad dođe recimo neka žena koja uopće nije informirana o svemu tom skupa s kršćanskih pozicija, ona je vrlo ugrožena da će taj s njom manipulirati, da će nagovarati ko zna na šta sve. Tako da tu jako trebaju biti oprezni i muškarci kojem će ginekologu dopustiti njegovu suprugu da pregleda kad se je održava trudnoća. I same žene moraju biti jako, jako svjesne. Međutim, tu sad dolazi mogućnost još i nečeg drugog. Ja sam već čuo od više žena koje su bile vrlo čvrste u vjeri, sve su znale, koje su jako pozitivno djelovale na te ginekologe kad bi on njoj nešto predlagao, nekakav grijeh, a onda ona njemu održi predavanje, zašto se to ne smije, znate. Tako da tu imamo mi hrabrih žena koje djeluju na ginekološko osoblje. Općenito govoreći, ja mislim da je u Hrvatskoj stanje što se tiče ginekologije u prosjeku bolje nego u Sloveniji, jer mislim da imamo veći postotak ginekološkog osoblja koji su se pokajali. Možda, ja ne poznam dovoljno situaciju u Sloveniji, ali prema onom što znam, mogu vam reći da u Hrvatskoj imate veliki broj i ginekološkog osoblja, ne samo do ginekologa, nego i medicinskih sestara i farmaceuta, koji ili nikad nisu sudjelovali u tim grijesima, ili ako su ranije sudjelovali, su se pokajali i ništa više ne sudjeluju. Kod tih ljudi koji poštuju život i moralne vrijednosti Božje zapovjedi, puno je lakše održavati i trudnoću i možemo biti sigurniji da će biti sve u redu kod poroda, da neće raditi nepotrebno carski rez, a ako bude trebalo, da će onda stvarno ga i napraviti kako treba, i da će imati onaj jedan ispravni stav prema toj trudnici, s poštovanjem prema njoj, prema tom djetetu. O doktorima puno ovisi. Šta znači ljubav, spolnost, brak pod Božjim okriljem, na kratko? Pa gledajte, mi moramo biti takvi, tako živjeti, da cijeli svoj život predajemo Bogu. Jel? Cijelog sebe, sve svoje. Ne smijemo reći, dio tebi Bože ne dam, ovo je moje vlasništvo. Bog mi je stvorio tako kako ja sad jesam, ja cijeli trebam pripadati Bogu, sa svim darovima koje mi je Bog dao. Evo Bože, ja ti se predajem, ti si meni dao nešto, ja tebi sve vraćam nazad, sve ti predajem. Talente koje si mi dao, ja ću nastaviti sad razvijati i koristiti tebi na slavu za dobrobit ljudi. Bože, čuvaj me od tih napastnika, od tih zavodnika, od tog na svakom koraku što ti vreba neka opasnost i daj mi snage da spasim svoju dušu. A daj mi snage da otkrijem probleme koji su danas u svijetu prisutni sa željom da njima dam kršćanski odgovor. Jer zlo se u svijetu događa ne samo zato što ga čine koji su zli, nego i zato što oni kažu da su dobri i da vjeruju u Boga, šute. Ne iskorištavaju svoje talente za spas ugroženih drugih života i moralnih vrijednosti. Znači, mi smo svi odgovorni za stanje u našem društvu i ako budete razmišljali svaki dan što Bog od mene očekuje, a to se otkrije kroz molitvu, ja sa svojom pozicijom, svojim talentima, što ja još mogu učiniti, što Bog od mene očekuje, Slovenija će biti puno bolja, i Hrvatska će biti bolja, i cijeli svijet će biti bolji. Točno tako. Šta bi na kraju emisije položili na srce našim cijenjenim gledateljima? Dragi Slovenci, evo da znate da su Hrvati vaši prijatelji. Bog vas blagoslovi. Hvala bi se vam, gospodin Anton, na riječima koje ste podelili sa našim gledateljima. Znam da riječ hvala, neka vam dobri Bog na nebo naplati za sve dobro i želim vama i porodici obilje Božjih blagoslova i sve dobro. Hvala vam da ste nas posjetili. Poslovili se bomo pa sa riječi u Hvala Isus i Marija. Hvala Isus.